Jeste li ikada poželjeli biti malo sretniji? Evo vam balinežanskog recepta za sreću. Naime, Bali je poznat po svojoj jedinstvenoj životnoj filozofiji, poznatoj pod nazivom Tri hita karana. Ovaj drevni koncept čini temelj organizacije balinežanskog društva, usmjeravajući način na koji ljudi žive, komuniciraju i harmonično koegzistiraju jedni s drugima i sa svijetom oko sebe. Tri hita karana, ako se prevede, znači tri uzroka blagostanja. To je sustav vjerovanja koji promovira ravnotežu i sklad u svim aspektima života, a sam pojam se može raščlaniti na tri ključna elementa koja pridonose dobrobiti. A sklad u odnosu sa bogovima, parahangan. Ovaj aspekt naglašava povezanost između ljudi i duhovnog svijeta. Balinežani su duboko religiozni i vjeruju da održavanje skladnog odnosa s bogovima kroz rituale i ponude osigurava blagoslove i zaštitu. B. Sklad sa prirodom, paongan. Druga komponenta naglašava važnost života u skladu s prirodnim okolišem. Bogata flora i fauna Balija, bujni krajolici i održiva poljoprivredna tradicija imaju značajnu ulogu u načinu života Balinežana. C. Harmonija među ljudima, palemahan. Ovaj aspekt naglašava važnost njegovanja skladnih odnosa među pojedincima i unutar zajednice. Balinežani vjeruju da mir i suradnja vode blagostanju i sreći. Eto. Nadam se da vam se svidio naš video. Hvala vam na interesu za Bali ispod površine. Slobodno postavite pitanja. Ostale informacije možete naći na našem Instagram računu ili YouTube kanalu Nirmata Bali Experience.